Djeca, dobar dan. Ova knjiga već dugo krasi naše police. Kada sam je dobila, znala sam kome će biti namijenjena za čitanje. Došao je taj dan, mojoj Mariji rođendan. Ona je sunce mamino, sunce tatino, sunce bakino, sunce djedovo, sunce učiteljicino. Ako je ne poznajete, a slučajno prođete pored nje, obasjet će vas zračak sunca. Tako ćete prepoznati moju Mariju. Da uvijek sija sunce u njenim očima i da tjera oblake koje se nađu na putu. Srećen rođendan Maro, uz oblaku žutom kaputu, želi ti tvoja učiteljica. Oblak u žutom kaputu. Visoko, visoko među oblacima, dok se hrabro pripremao za skok, jednom je padobrancu kroz oko aviona ispao nov žut kaput. Topao kao sunce, žući od najzrelijeg limuna, kaput u svojoj novoj slobodi raskrilio i razrukavio nebom, pa je takav matarajući rukavima pozdravljao začuđene ptice u prolazu. Šepurio si i plesao, kovitlo i treperio, te uzdisao i padao jedreći zračnim strujama kao iskusan letač. I ko zna koliko bi potreo njegov let da se slučajno nije nasukao na oblače koji se našao u blizini. Oblak je kašljucnuo od iznenadnog tereta, pa je zamolio vjetar koji ga je nosio nebom da malo jače dune i otpuhne žutog gosta. A vjetar je poput iskusnog starca ili mudrog lisca mladom oblaku objasnio. Hu, hu, haj, prijatelju, znaj, ako jače dunem, životu tvom je kraj. Hu, hu, haj, hu, hu, haj. Birajući život, oblačak je slegnuo ramenima i nastavio ploviti nebom. Samo nešto sporio jer je žuti kaput bio pravi utek za njegovo nježno tijelo. Nakon nekog vremena, posve se naviknuo na život u kaputu. Pomalo je postao i ponosan na svoj moderni dodatak. Mnogi njegovi oblačasti prijatelji molili su ga da im posudi kaput za kilometar dva nebeskog puta. Bio bi to i učinio da za takvu posudbu nije trebao pomoć jakog vjetra, od čijeg bi se daha rasplinuo. Iako je nepredvidiva sudbina oblaka, osjećao je da još nije pravo vrijeme za rastanak od žutog kaputa. Putujući tako nebom, oblak se divio neobičnom životu na zemlji. Najviše je uživao u posmatranju veselih dječjih igara. I sam bi se najradije uključio u koju, samo da je znao kako sletjeti na zemlju. Ponekad bi ipak našao način da učestvuje. Zaklanjao je sunce kad je djeci bilo prevruće ili kad od sunčanog sjaja nije su vidjela loptu u letu. Njegova je sjena postajala njegovo zemljsko tijelo. Jednog je dana od glasne djevojčice koja u haljinama maslačke trčala za loptom, čuo da je sjutra prvi dan škole. Više neće moći po cijele dane lješkariti na nebu i uživati u igri mališana. Uostalom, dolazi hladnije vrijeme, neki teški, veliki oblaci, jaki vjetrovi. Kad je pao mrak, ispratio djecu domovima, gdje su ih čekali roditelji s večerom. Djevojčica Vanja veselila se kašičci od zobi. Posebno je bila ukusna, kad bi je mama pripremila s jabukama,
grožđicama i s malo cimeta. Kad bi joj se nakon večere stomačić zabolio, zaoblio, a obrazi zarumenjali, krevet je postao najljepše mjesto na svijetu. Kao i svako veče, mama je na obraz zalijepila veliki poljubac, a Vanja je tonući u san maštala o prvom danu škole i o iznenađenju koju je priprema mama. Mama je tiho zatvorila vrata sobe, zamotala se u gusti plavi šal i iz velike škrinje u kutu kuhinje stala izvlačiti zimsku odjeću. Svu je ušteđevinu potrošila na drva za ogrijev, pa nije ništa ostalo za iznenađenje. Novi kaputić za Vanju. A bez tople odjeće zimi se teško s veseljem ide u školu. Zato se brzo prihvatila posla da do jutra stigne sašiti novi kaput od stare vunene odjeće. Dok je provlačila konac kroz gustu tkaninu, nije ni primijetila da je kroz prozor gleda maleni oblak. Prizor u Vanjinoj kući izazvao top osjećaj i nekakvo mekano škakljanje u njegovom svilangastom tijelu. Bez razmišljanja, oblak je zviždukom dozvao starog prijatelja i zamolio ga da dune preko krova kuće. Prepoznavši plemenite namjere malog oblaka, vjetar je u isti tren zaduvao tako jako da je nekoliko crijepova odletilo s krova, glasno se razbivši pri padu o tlo. Mali se oblak pretvorio u hiljade nevidljivih niti, a žuti je kaput kroz dimnjak pao ravno u ognjište. Mama je poskočila sa stolice od iznenadne buke i straha, a onda je u čudu ustala i izvadila čađevog gosta iz pepela. Dok je otresala sivu prašinu, u njenim je rukama sve više i više blistala sunčana boja novog kaputa. Doživjela je svakakvih čuda i srela je razna čudovišta u životu, ali ovako je se čudo još nikad nije dogodilo. Doduše, rukavi su malo predugački za Vanju, prvoškolku, ali kad se podviju, kaput će pristajati kao saliven. Mama je zaspala s osmijehom, jednom rukom zagrlivši Vanju, a drugom žuti kaput, da ne bi nekim čudom do jutra nestao. Nadam se da vam se priča dopala. Doviđenja, djeco.